večeras došli smo do kralja Davida i ovo je posljednji savez u Starom Zavjetu i vidjet ćete zapravo da je David najznačajnija osoba u Starom Zavjetu, apsolutno, tu nema sumnje. Nije Mojsije, nije Abraham, nego upravo David. Sve se vrti oko Davida. Zašto? Jer s njim je sklopljen posljednji savez u Starom Zavjetu. Židovi do dan danas čekaju da se to ispuni. Da možete misliti kako je to važno. Ja sam bio u Jeruzalemu i na brdo Sion, to je zapravo u centru grada starog Jeruzalema. Jeruzalem ima, odnosno taj dio Jeruzalem i šire ima nekoliko brežuljaka gore. Ne bi baš rekao brdo, više gore ili brežuljci. Jedan od njih je Sion i tamo je navodno grob kralja Davida. Ja sam bio na tom grobu kod njega, pomolio se. Neki zlobnici kažu da je to neki križar, da su podvalili. Ne znam, nije bitno, ali to je jedno od najsvetijih mjesta za Židove. Sad ćete vidjeti taj savez koji dragi Bog sklopio sa Davidom i sa Davidom počinje jedna nova prekretnica. Primjerice, u Svetom pismu, u Bibliji, Stari Zavjet, od knjigu Postanka sve do Davida, Mojsije i Abraham. Ja bih čak rekao da je Mojsije važniji od Abrahama. I ako ćemo mjeriti važnost po spominjanje nečije ime, David stvarno je veliki pobjednik. Okay? Mojsije se spominje oko 800 puta. David se spominje više od 1000 puta, s time da on se pojavljuje tako kasno. Naprimjer, od Postanka do Rutine knjige, mislim, David se uopće ne spominje jer još nije bio živ. Jel? Mojsije je puno ranije bio i ono, imao više prostora, vremena, ali unatoč tome David se najviše spominja, više od 1000 puta. Ok, evo, ja bih sad samo jedan intermezzo napravio između tamo gdje smo stali od Abrahama do, odnosno, oni sinovi Abrahamovi, Izakovi sinovi do Davida. Šta je se dogodilo? Zapravo, Mojsije, uprosti, krivo sam rekao, Mojsije je bio zadnji. Mojsije umire. Okay, umire i taj njegov san da uđe i da vodi svoj narod u tu obećanu zemlju nije se nikad ostvarilo, zato što i on je sumnio i Bog nije dopustio da uđe, nego je on gledao, on je vidio obećanu zemlju i klonio, umro je. Njegov nasljednik Jošua to čini. Nije slučajno da hebrejska riječ Ješua, okay, on se zove, mi kažemo Jošua, ali u biti to je Ješua, je Isus. Valjda naši prevoditelji nisu, ono, ne može samo biti jedan Isus, jel? Pa nisu htjeli to prevest kao Isus, ali u biti on se zove Isus. Okay? Ješua. I on je uspješno vodio narod u obećanu zemlju i zapravo Ješua je slika, praslika, ono što će Isus stvarno učiniti. A to jest, vodit će narod novog saveza u novu zemlju. I ne mislim na konkretnu zemlju, onak novu nebesku zemlju. Možda ste primijetili da svi ovi likovi Starog Zavjeta, počeši od Adama, svi oni svojom osobnošću i pojavom nešto najavljuju. I zato Isus se nalazi na svakoj stranici Starog Zavjeta. Isus je novi Adam, Isus je novi Noa, Isus je novi Abraham, Isus je novi Izak. Kasnije, kad malo bacim oko na proroke, možda ne večeras, nego drugi puta, Isus je novi Jeremija. Isus je novi Mojsija. Matej pogotovo grčevito pokušava prikazati Isusa kao novog Mojsiju. Ono, čitajte prvi šest glava i vidjet ćete, ono, kao što je Mojsije se uspinio na jedno brdo, tako Isus, Matej 5, on se uspinio na brdo blaženstva. Ali on je novi Mojsije, dakle, puno sličnosti, ali velika razlika. Primijetit ćete, Mojsije se popeo na brdo, a narod je ostao dolje. Jel? I onda Mojsije je nametnuo zakon na ljude, on je doveo zakon dolje i njima to dao. A šta Isus kaže? Matej 5.1, kako ide? Isus, ugledavši mnoštvo,
uziđe na goru. Drugim riječima, i također Isus poput Mojsije se popeo na jednu goru, ali on nije nikoga prisilio i on je tražio da ga ljudi slijede na vrhu te gore, da prime u srcu novi zakon koji se zove blaženstva. Dok Mojsijev zakon je bio moraš i ne smiješ, blaženstva su bile više kao blažen si ako. Okay. Dakle, mi vidimo jednu gradaciju, jedan crescendo s Isusom, ne jedan, ogroman jednu gradaciju. Ali Isus je ispunjenje svega što je najavljen u Starom Zavjetu. Sve, sve, sve. I zato za nas katolike jako je važno da poznajemo Stari Zavjet. Ne smijemo ga odbaciti. Ja zadnje vrijeme ne znam šta mi se događa, možda 100 godina. Znači, kad čovjek dođe u godine, nađe neke novi hobije, znaš. I tako, evo, ono, moj brat je sad nedavno otkrio kulinarstvo. Počeo kuvat. Ono, da mi je rekao neko da će moj brat kuvat, ja bih rekao da je lud. Valjda dođe nešto, pukne u glavu godinama. Jel? Drugi brat voli vrtlarstvo. Nemam pojma. E, ja volim Stari Zavjet. U moj stare dane. Ok. Dakle, nakon toga imamo suce. Ok. Što se tiče ovih knjiga, Joshua, suci, to su tako zanimljive knjige. To je za hollywoodske filmove. Ok. Ali vidimo za vrijeme sudaca da narod izraelski pada u užasnu krizu. Užasnu krizu. I vidimo, ti suci su postavljeni od Boga da budu vođe, ali vidimo jedan ciklus se s njima događa, a to jest oni griješe, onda oni trpe zbog svog grijeha, onda oni prođu neku fazu kajanje, onda dođe izbavljenje iz tog grijeha ili nevolje. I tako sa svim sucima isti proces. I kako god umre sudac, tako narod opet padne u grijeh i sve iznova. Okay, čak možete vidjeti isti format za svakog suca. Samson je možda najpoznatiji od njih. On je imao dugu kosu, moć je u kosi, ova ga šišala. Ja sam se šišao nedavno, zove se Delilah, jer to je ta žena koja njega obrijala, jel? Onda on je izgubio moć. Imate jako zanimljive priče tamo. Čitajte to. Čitajte i razmatrajte te riječi. Vrlo zanimljivo. Nažalost, ne mogu provesti više. Volio bi svakog suca obraditi, ali eto, nemam vremena. Onda imamo Samuelovu knjigu. Prva, druga Samuelova. Mnogi ljudi ne znaju da je Samuel posljednji sudac, ali je također prorok. Okay, on je prorok i njegovo rođenje je vrlo čudno. Njegova majka ga rađa, ona je bila neplodna, molila je i čudosno je začela u stare dane i predala ga je hram. Zamisli da majka sada predaje bebu u hram, u crkvi. Eto, uzmite ga. Evo, tako je to bilo. Tako je to bilo. Neki izvan biblijski tekstovi govore da je to slučaj blažene djevice Marije. Da je ona predana hramu. I ona je odgojena i živjela cijeli život u hramu. U hram, kao djevojčica, kao beba. Tak, mislim, to nije biblijski, ali neke izvan biblijske tekstove. Hoću reći da je to bilo obična stvar u ono vrijeme. Kao zahvala Bogu, vraćaš Bogu ono što si primio kao dar. No, sada Samuel je svjedočio i presjedo nad jednom prekretnicom u povijesti izraelskog naroda, to je promjena vlade, kao 90. kad je kod nas išlo od komunizma do demokracije. Pitanje je li imamo demokraciju, poprosti. Tad su bili suci i sad narod želi kralja. I čak tamo spominje se kao dajte nam kralj kao ovi drugi narodi. A problem je što drugi narodi su bili pogani. I Samuel ih je upozoravao, nemojte tražiti kralja, nemojte, imat ćete više problema, on će vam dati poreze i on će imati političku moć nad vama. Ne, vaš kralj je Bog. Ali mi hoćemo kralja. I u jednom trenutku on kaže, mi želimo kralja koji će nas voditi u rat. Onda Bog je rekao, i ovo je lekcija broj 1 za večeras. Ponekad dobiješ ono što tražiš. I oni su dobili kralja Šaula. I Šaul je bio okej, ali nije bio po Božjem naumu. Ali Bog im je dao. I vidimo, Šaul je bio odličan ratnik, general vojske, vodio je ratove, ali je imao užasne probleme osobne. I tad počinje probleme
sa kraljevstvom, ali želim još nešto reći. Kad čitamo Svetopismo, čitajmo to kao nešto što se zaista dogodilo, ali ima teološke, duhovne poruke. Već sam rekao jednu, ponekad dobiješ ono što tražiš. Dobiješ ono što tražiš kod Boga. Ali s druge strane, Bog je toliko milosrdan, toliko ljubi, da ono što si tražio što nije dobro, Bog može okrenuti na dobro. Naprimjer, oni su tražili kralja. Bog je rekao, Samuel govori, ne, nemojte to, to je ljudska tvorevina, ne. Ali dobili su kralja i počeli su imati velike probleme, onda Bog upravo preko onoga što su tražili izvlači najbolje. I kao da Bog govori, dobro, kad ste već htjeli kralja i zbrljali ste, ja ću vam dati pravo kralja. Isto tako, ako se vratimo u knjigu Postanka, Bog nigdje ne spominje čovjeku da gradi grad. Nigdje. Dapače, prvi grad koji je sagrađen je Babel. I oni su gadno sagriješili. Ali vidimo da je to ljudska tvorovina išla u krivo, ali Bog je tako velik, Bog je tako milosrdan. Šta radi? On uzme naše ono loše što napravimo i on to preobrazi i uzdigne. I šta je on napravio? Uskrsno je gdje? U gradu. Nevjerovatno. To samo Bog može. Samo Bog može uzeti naše blja i otvoriti To samo može Bog. A šta je ono najgore što mi imamo kao ljudi? Smrt. Boga. Ok. Smrt. Šta je Bog tu napravio? Ok, vi kad ste već izmislili smrt svojim grijesima, dajte mi i to. I to ću preuzeti na sebe. I uskrsno je. Stavili su ga na križ. Ok, dajte mi taj križ. Možete me prikovati na taj križ. Sad je to simbol spasenja. Imamo toliko primjera u Bibliji. Evo, praslika križa i ona zmije, mjedena zmija, gdje ljudi su bili nevjerni, optužili Boga da je ubojica. Pazite ovo. Kad je narod rekao Bogu, šta si nas izveo ovdje u pustinji da nas ubiješ? Da su bar rekli, šta si nas doveli u ovu pustinju da nas pustite da umremo, nego da nas ubiješ. Što znači, optužiš Boga da je ubojica. I šta je Bog rekao? Ok, Mojsije, kad već zagovaraš za ovaj narod, uzmi i napravi jednu mjedenu zmiju i upravo nek pogledaju ono što ih je ugrizlo, da vidim koliko vjere imaju za spasenje. I tako je bilo. Ok, ljudi možda misli, koji su ovo primjeri? Ajmo sad krenuti konkretno. Čovjek je pao, možda izgubio posao. Pao je godinu. Dobio rak. Nekom umro. Umrlo dijete. Imaš li ti vjeru da možda pronađeš, možda Bog nešto radi? Možda Bog izvlači nešto dobro? Dakle, Biblija je puna primjera takvih stvari. Možda to nama izgleda ekstravagantno. Naprimjer, čovjek gradi Babel, prvi grad u Bibliji i na temelju grijeha i upravo on uskrsnuje iz grada i u uskrsnuće navodno da je nebo jedan grad. Ja se veselim i sam rođen u gradu. Kažu da je novi Jeruzalem, kažu vidjeh grad kako silazi s neba. Super. Ja se ne snalazim na selu. Ja sam gradsko dijete. Jel vidite kako kroz Bibliju, kad mi mislimo neke detalje su ekstravagante, nebitne, u biti to su jako važne poruke. Jako važne poruke. Ok. Šta se događa? Narod traži kralja, što nije bilo pozitivno po sebi, ali Bog to pretvara u pozitivno. On im daje prvo Šaula, koji nije bio po Božjem naumu, i onda Bog šalje proroka Samuel da pronađe novog kralja. I dođe u Betlehem, okay, kuća kruha, Betlehem, gdje bio je neki lik, Išaj, koji je imao osam sinova. Pazite ovo, osam sinova. Išaj nije htio, i kaže samo, tražim među tvojim sinova kralja. A David je bio na paši tamo sa kozama, sa ovcima, i prvi, drugi, treći, četvrti, peti, šesti, sedmi, nijedan.
I ona sazna gdje ima mlađeg sina. Pošaljite me. Osmi, to je taj. I u tom trenutku Samuel kaže nešto jako važno. I ja želim da svi ovo čujete u 21. stoljeću. Bog ne gleda vanjštinu, nego nutrinu. Okay. Bog ne gleda vanjštinu, nego jutrinu. Bog vidi ono što čovjek ne vidi. I Bog je nešto vidio kod Davida. Valjda je bio žgoljav, jadan, nemam pojma. Imao crvenu kosu, tako kažu. E vidite kako je to važno. Kako mi gledamo vanjštinu najčešće. Mene, molim vas, gledajte ono što je unutra. Okay. Uvijek to ponavljam. Nemojte gledati vanjštinu. Okay. I zapravo to je... I onda Samuel ga je pomazao. Prva Samuelova, 16, 12, 13, piše: I Jahve reče Samuelu: Ustani, pomaži ga, taj je. Samuel uze rog s uljem i pomaza ga usred njegove braće. Duh Jahven obuze Davida od onoga dana. Još jedna lekcija. David je tad pomazan. David je tad primio krizmu. Okay? Krizmu. Pomazanje. Ali tek kasnije će on postati kralj. Tek kasnije će on doživjeti izljev tog duha. Ovo je isto važna poruka. Ja kad sam imao osmi razred na krizmi, moji roditelji su me morali gurati u crkvi. Sad sam svećenik. Sad ja guram djecu u crkvi. Hoću reći da to pomazanje je u tebi. Evo sad u subotu imamo duhovsko obdjenje gdje ćemo moliti za izljev duha. Na dan krizme vi ste primili puninu darova Duha Svetoga. A očito kod neki to je tu negdje unutra, ali još nije zaživilo. Tako kod Davida. On je tad pomazan, ali Šaul je još uvijek kralj. Tek kasnije će David, njegovo kraljevanje će se očitovati tek kasnije. Polako. Kao bebe smo kršteni. Ulivena je milost i vjera na dan kroštenja. Beba nema pojma što se događa. Isto tako na dan krizme. Okay. Dakle, to je također dogodilo. Dakle, probleme koje mi imamo sa današnjim osmašima, to je se isto dogodilo u ono vrijeme sa Davidom. Okay? Tek kasnije će on postati kralj. U smislu da će doslovce postati kralj. Jer Šaul je još bio kralj. Okay? Samo da znate, riječ David znači ljubljeni. Ljubljeni. Ok, on je zaista velikan. Dakle, od ovog trenutka kad David stupa na sceni, zapravo, sve se vrti oko Davida. On postaje, kako bi Talijani rekli, punto di riferamento. Ok, točka, referirajući točka, nema pojma, evo ga. Naprimjer, sve povijesne knjige u Bibliji sad opisuju povijest Davidovo kraljevanje. David sam piše psalme. Okay. Njegov sin Salomon piše svu mudrosnu književnost, a opet on je sin Davidov. I također David prorokuje također. Mnogi ljudi ne znaju da je on bio prorok i to se vidi u psalmima. Mnogi njegovi psalmi su bili proročanstva zapravo. Okay. Ali njegova veličina se vidi u tri područja. Okay. Prvo, njegova politika. David je ujedinio 12 plemena Izraelovi, 10 koji su bili na sjeveru, 2 koji su bili na jugu. Benjaminovo pleme i Judino pleme na jugu. Oni su bili ono zavađena, ko zavađena braća. David je njih ujedinio u jedno kraljstvo. Ne samo to, nego je on asimilirao druge poganske susjedne narode. Okay? Dakle, zaista za njegovo kraljevanje i njegovog sina Salomona doživljava se vrhunac izraelske države. Ono što svaki Židov do dan danas sanja. Okay? Granice su im bili najšire u ono vrijeme. Također on čini ogromnu stvar što je postavio Jeruzalem kao glavni grad. Opa, ako pazite dnevnik ovih dana, vidite kako je to kontroverzno. Pitajte svakog Židova šta znači Jeruzalem. Židovi do Davida nisu uspjeli osvojiti Jeruzalem. Inače, ko je posjedovao Jeruzalem do tada? Takozvani Jebuzejci.
ok? Malo ružno hrvatskom reći to. bio je jedan zbor mladi tu u Zagrebu prije 10 godina i kad su birali imena, ono, bio je jedan zbor Makabejci, kažu mi želimo biti Jebusejci. Ne može, župnik rekao, ne može. Uglavnom, ja znam kad sam bio na bogoslovi, mi smo morali čitati mu razbred, ja sam čitao taj dio gdje se spominje Jebusejci, ja dođem čitati, ja za vrijeme mi se, ja počeo se smijati. Ono, uglavnom, engleski, Jebusites. Ok. Uglavnom, on je zapravo ujedinio Izrael i postavio je Jeruzalem kao glavni grad. I od tada, Židovi svojataju Jeruzalem. To je tako osjetljivo. Okay. I nitko nakon njih nije postavio Jeruzalem kao glavni grad. Ja neću sad ući u politiku, ali Palestinci i Jeruzalem nigdje veze. Arapi nikad nisu Arapi proglasili Jeruzalem kao svoj glavni grad. Oni su imali Damask, Jordan, ali Jeruzalem nikad. Mislim, mi moramo biti iskreni, to je izraelski grad, to je njihov glavni grad. I narodi koji su osvajali kroz stoljeće su znali zabraniti Židovima da uđu. Dakle, oni su bili potjerani stoljećima iz Jeruzalema. A znate kako svaka pasa završi? Ja sam bio na 2 pase. Znate kako pasha završi? Mi na katoličkoj misiji kažemo idite u miru, a vi Bogu hvala. Znate što oni kažu? Da Bog da sljedeće godine u Jeruzalemu se nađemo svi. Tako završava svaka pasha. Ono. Znate kako je to ušlo u njihov ethos, u njihov mentalitet, Jeruzalem. Okay. I ovo se dogodilo oko 1000 godina prije Krista. Okay, šta još ovdje je važno? Idemo dalje. Šta, okay. Prvo područje gdje je David bio velike politika. Drugo područje je liturgija. Šta je David napravio? On je prenio, unio kovčeg savez koje je Mojsije načinio u Jeruzalem. Kažu kad je vidio kovčeg da je se skinio gol i počeo plesati. Okay. Nećemo to raditi. Okay. On je bio tako obuzet kad je vidio kovčeg da je igrao, da je plesao i tako dalje. I kad je unio kovčeg u Jeruzalem, on je išao u Judejsku goru. Mjesto gdje Zaharija i Elizabeta su živjeli i mjesto gdje je Gospa došla. I šta je se tad dogodilo kad je Ivan Krstitelj u trbuh svoje majke osjetio da pred njim stoji kovčev novog saveza, Gospa. Ivan je igro, poput Davida. Vidite kako te slike su važne. Luka grčevito pokušava prikazati paralelu između ono što je događalo za vrijeme Davida i sa Gospom. I zato prije ulaska u Sveti grad, Jeruzalem, glavni grad, kovčeg se čuvao u isto mjesto gdje je Ivan Krstitelj rođen. Ja sam bio u tom mjestu. Prekrasno mjesto. Posjećam na liku. I dođe David i on je pleso pred kovčegom. Dođe Gospa tamo i Ivan pleše pred Marijom koja nosi Isusa. A šta je se čuvalo u kovčegu, sjetimo se? 3 stvari. Aronov štap, ploče 10 Božjih zapovjedi i mana iz pustinje. 3 stvari. A šta je Gospa nosila? Koga je Gospa nosila? Isusa. A ko je Isus? Veliki svećenik, to je Aronov štap. Aron je bio veliki svećenik. Isus je riječ tijelom posla, dakle 10 Božjih zapovjedi riječi koji su uklesane u kamenu i mana, Isus je kruh s neba. Dakle, Isus je ispunjenje svega toga. I zato David unosi kovčeg u Jeruzalem. To je važno jer kao političar on želi dati znanje da je bogoštovlje u središtu svoga naroda. Da je Bože kad bi mi imali takve političare. Ali imali smo takve političare. Zašto gore na Gornji grad je trg Svetog Marka i što stoji na sve trga? Crkva Svetog Marka. Crkva i 2 grane vlasti gledaju kome? Za upute prema crkvi. Prekrasno. Vidite kako su naši preci bili mudri. Okay? S jedne strane imamo sabor,
s druge strane imamo vladu. I Bogu hvala, oni gledaju ne jedne druge, nego crkvu Svetog Marka za uputstvo. Okay? Nema tu sukoba, nego onako pomaganje. Okay? Evo, vidite kako su naši stari bili pametni. Okay. Tako je David bio pametan, on je htio da bogoslovje klanjanje Bogu bude u središtu naroda. Okay. I još nešto što je David napravio, to mnogi ne znaju, do Davida. Mojsije, Abraham, nisu oni kad su molili, nije bilo moljenje na glas, pjevanje, ma kakvi, nego u tišini, u klanjanju. Samo tišina. David je uveo pjevanje, David je uveo, dakle, slavljenje. Dakle, iskreno, ja ću biti iskren, ja sam to danas saznao, nisam to znao prije. Dakle, do tada, kad dođeš pred Bogom, ima da šutiš, nemaš ti šta reći, nego klanjaj se, pokri lice i šuti. A David, upravo David uvodi slavljenje, klanjanje, ali čak ples je uveo. Okay? To je David. I zato on je napisao psalme. On je autor svih naših 150 psalama. Okay. Također, treće područje gdje David je važan za nas je takozvano eshatološko područje. Ja kad kažem eshatologija, što to znači? Eshatologija, eshaton, a to je grčka riječ koja znači posljednje, ali kad kažemo eshatologija, to znači sve ono što ima se dogoditi u budućnosti. Jel? Naprimjer, mi smo na KBF-u imali predmet eshatologija, to je se govorilo nebo, pakao, čistilište i tako dalje. Ali David u eshatološkom smislu usmjerava kao niko prije njega na Isusa Krista. Okay? Svi ovi prije, Mojsije, Abraham, Noa, Adem, svi oni su slika Isusa Krista, ali David je najpunija slika Isusa Krista koji imamo u Svetom pismu. Okay? I on je znak zapravo. Zašto? Za njega se reklo da je on Hristos, Mešija. Okay? Hrvatska riječ pomazanik. Mi smo kroatizirali oba dvije riječi. Mesija je hebrejska riječ, Krist je grčka riječ, ali znači istu stvar. Pomazanik. Hristos, Mešija. Za Davida se govorilo da je on Mešija, da je on Hristos, odnosno da je pomazanik. Zašto? Samuel ga je pomazao uljem. I mi smo mali pomazanici sa malim P. Okay? Kad si kršten, ja sam te pomazao uljem. Ne ja doslovce, ali svećenik. Kad si krizman, pomazao si uljem od biskupa. I zato smo mi mali Kristovi. Okay? Mali Kristosi, male Mesije, mali pomazanici. Za Davida se govorilo da je on Mešija, Kristos, isto kao što će se govoriti za Isusa, ali u pravom smislu riječi. David je jedina osoba u Starom Zavjetu koji je istirao zloduhe. Jedina. Nitko prije njega to nije činio, niti nakon. A zašto? Upravo zato što je krizman. I vi ste krizmani. Ja ne znam, jel znate, vi imate autoritet. Okay? Vi imate autoritet. Snagom krštenja i krizme. Tjerati zlo od sebe. Mnogi kršćani ne znaju autoritet koji nema. David je to imao samo zato što je pomazanik. Ja ću vam reći, naše pomazanje je jače od njegove. Puno jače. Kako ne? Zato, znate, kad čitamo evanđelje, ne kužimo ono što znači, ali čitajući Stari Zavjet možemo razumjeti novi. Zašto? Matej 12.23, šta piše? Isus je istirao jednog zloduha, učinio jedan eksorcizam i kako je narod reagirao? I sve ono mnoštvo zapanjeno govoraše da ovo nije sin Davidov. Dakle, kad čitate Sveto pismo, naiđeš, ono, Isus istjera zloduha i mnoštvo kaže, za nije ovo sin Davidov. Ono, trešeš glavu, pa čekaj, kakve veze ima biti sin Davidov i činiti eksorcizam? Upravo zato što je David jedini u Starom Zavjetu činio eksorcizmu, niko drugi, i iščekivali su novog Davida. Po čemu? Kako bi znali? Onaj koji tjera zloduhe. Evo ga. Vidite kako je važno za Stari Zavjet. Evo ga. Okej. Okay. I još jedna sličnost između Davida i Isusa, oba dvojica su trpjela. Okay? Dakle, prvo Šaul je htio ubiti Davida i ganjao ga je cijelo vrijeme. To je prezanimljiva jedna priča gdje ono, Šaul ganja Davida. I u jednom trenutku David je pobjegao i viri i Davidov jedna sluga vidi, kaže, Davide, Šaul je tamo u pećini. Ali naši prevodci su bili jako, no, znaš, moraš biti fin. Pa kaže, i šta je Šaul radio? Čučio je. Okay. Dakle, vršio je nuždu.
I piše David, da Šaul je čučio. Okay? I sad naš vrli jedan profesor na KBF-u, neću mu reći ime, zove se profesor Hoknjac. Super je čovjek. On kaže, nije on čučio, vršio je nuždu. Tako je ono. Uglavnom, vidite, s jedne strane to Sveto pismo je tako zanimljivo, jer opisuje stvari onako kako je bilo. Frajer je čučio, vršio nuždu. E, svi, kad si izloženiji, kad si na WC-u, mislim, nemaš ništa. U tom trenutku si nemoćan, želeš, najgore, mobitel ti stoji u sobi, zvoni, nemaš ništa. Gledaš, da ćeš sad, baš si nemoćan, kada neko napadne u tom trenutku, šta, ništa, nemaš ništa. Nezgodno je, čovječe, E, i to je, vidiš ti, to je isto jedna zanimljivo. I šta je David napravio? On kaže, ne, neću ga ubiti. Zašto? Jer je to ipak Božji pomazanik. Evo, još jedna lijepa lekcija. Bog je stvorio čovjeka na svoju sliku i priliku i čovjek je dobar. Ali taj dobar čovjek čini zle stvari. I zato mi katolici razlikujemo osobu od grijeha. I to je David radio. David, dakle, Šaul ga želi ubiti. A David kaže, ne, ja to ne mogu. David imao priliku da ga ubije. Čučio je. Ali ne, nije htio. Zašto? Jer David je razlikovao kod Šaula osobu i zlo koje on čini. Vidite, kako je to moćno. Kako je to teško zapravo. Ali šta je David napravio? Odrezao mu je samo komad plaši da mu pokaže. I rekao mu je iz daleka da ga malo privolje. Ej, Šaule, gledaj ovo. Ti, dok si ti čučio, mogao sam te ubiti, a nisam. Htio ga je prisvojiti. Htio ga je pridobiti ponovno dobrotom. Ok? Dakle, to su prezanimljive stvari. I kako je još David trpio? Njegov vlastiti sin, Apsalom. To vidimo, dakle, Apsalom, 1 Samuel 15.20, dakle, 5 poglavlja puni, Apsalom želi ubiti Davida. Nije uspio. Jedan Apsalom je tragično poginio i David tuguje i plače za svog sina koji ga htio ubiti. Dakle, zaista možemo puno naučiti od Davida. Ali ne sve naučiti od njega, je to bio velik grešnik. I to užasan grešnik. Šta je napravio? Jednu večer u Jeruzalemu bio je na krovu svoje palače i budući da je palača bila najviša zgrada jer on je bio kralj, on je imao pregled na cijeli Jeruzalem i vidio je Betšebu kako se tušira, gola. I ono, i pita, ko je ta žena? O, to ti je žena od tvog zapovjednika, generala, prijatelja Urije. A gdje je Urio? Na fronti. A gdje je David trebao biti? David je trebao biti na fronti sa svojim vojskom. I sam taj opis kako David šeće na krovu i gleda, šta on radi? On glumi Boga. On se pravi kao Bog. A onaj trenutak kad se praviš kao Bog, ti griješiš. Mi kad to čitamo, mi mislimo da su to samo neke bezvezne detalje. O je, bio na krovu, tako. Ne, ne, ne. To je slika, to je simbol da David je postao ohol. Oholost je majka svih grijeha. David je mislio da je Bog. A kako je Adam pao? Kad je htio biti kao Bog. I šta je David napravio? Glumi Boga. Dakle, on stoji iznad, šeće, aluzija je jako puno na Eden, kad Bog isto šeće. Glumi Boga. Ja? I budući da on glumi Boga, on misli da može imati bilo koju. Makar to bila žena njegovog zapovjednika. I uzme je k sebi, ona zatrudni i on želi sada podvaliti dijete Uri. Pa šta radi? Zove Uriju. Uriju, dođe ovamo. Aj, jedan vikend slobodno s fronte. I
on mu šapće, slušaj Urija, znaš šta, ti si super, aj ti malo budi s ženom ovaj vike, malo nagrada onak, znaš. I šta je Urija rekao? Nema šanse. Dok moji vojnici vani ratuju, ja ću spavat na pragu moje kuće. Neću ljegat sa svojim ženom. Wow, koja čast. I David je rekao, o-o. Jer htio podvali ženu, dijete njegovo, Uri. I onda on kaže, i ovdje je David pao na dno. I kaže ovim drugima, slušajte, kad bude najžešći napad, vi se povucite, puste Uriju tamo naprijed da pogine. I tako i bi. David je ubojica. Ubojica. Ubio svog najboljeg prijatelja. Ok, ovo je vrlo, vrlo zanimljivo. I tragično. Ok, da si ti Bog. Ok, on je zbrljo. Jel Bog napušta Davida? Ne. Ne. Ne samo da ne napušta, nego upravo preko tog odnosa sa Betšebom će izaći Isus Krist. Ovo je jedan od onih najčudnijih, zbunjenijih stvari u Bibliji koje ja još ne mogu dokučiti. Pa Bože, zar ti možeš čak preko mog grijeha i preko mog zla koje ja činim izvući neko dobro? Itekako. I upravo preko te loze izlazi Isus Krist. Ne samo to, nego Matej, kad navodi Isusovo rodoslovlje, prva glava, Matej on počinje ono Isusovim rodoslovljem, tamo se čak njeno ime se ne spominje iz poniženja, nego Urijina žena. Okay. Dakle, Isus upravo izlazi iz te loze. Okay, šta to znači? Zapravo, a ovo da ne bude povod za grijeh, zapravo. Da Bog, svemoćan i dobri Bog, može sve. Evo, to su samo biseri. A nemojte misliti da je David dobro prošao. On je takvu kaznu dobio. Da je izgubio sina zbog toga i da su njegovi neprijatelji jedno 7 godina ga ganjali. To se zove posljedice grijeha. Dakle, s jedne strane, Bog izvlači dobro, ali on je itekako trpio zbog toga. Ja bih ovdje napomenuo nešto što ja vidim često kod obraćenika, pogotovo. Pa i kod vjernika. Kao ono, prošao sam ovo, bio sam u drozi, pa sam bludničio, pa ovo. I onda ono kaže, a znate šta, ja ne bih ništa promijenio. Znate, to je moj put i upravo tako Bog. I ko zna da ja nisam spavao sa 13 sura, da li bi Bog doprao do mene? Šuti, čovječe, si glup. Koje glupost pričaš? Klekni i digni Bogu ruke da je on tebe iščupao iz tog nereda. Dakle, nisi ti Boga našao preko grijeh, nego Bog je tebe kao milosrdni otac gledao, vidi kako si jadan i čemeran. Kako volim tu riječ, čemer. Znate, odakle sam dobio tu, oprosti, odakle sam dobio tu riječ, upoznao sam jednu staru baku iz Tomislavgrada, ono, negdje sam tamo bio, ja, i ona je bila, ono, za vrijeme rata, drugog svjetskog rata, ono, muž ubijen, ono, ja pitam, bako, kako je to bilo nakon drugog svjetskog rata, jada, sine moj, čemerila sam. Kako je to bogata riječ? Kaže, čemerila sam. Gaga, čemer, jadi, čemer, jel? Dakle, Bog nije tebe iščupo zbog tvojeg grijeha. Wow, vidi kako moje dijete griješ. Wow, koja faca, evo baš čanje. Ne. Nego zato što si ti tako jadan i bjedan. I Bog samo vrti svoju glavu. Pa te iščupa iz milosti. I zato nastojimo se osloboditi preuzetosti. To je inače grijeh protiv Duha Svjetoga. A znate šta je preuzetost? Računajući na Božje milosrđe. Kao, aha, ja ću to napraviti, inako će Bog meni oprostiti. Kako je prosio Davidu. Joj, ne bi ti bio u koži. To se zove preuzetosti. Ok? I moramo se stiditi svog grijeha. Svakog grijeha. I da se oslobodimo tog mišljenja kao, ne, to je bio moj životni put. Kao ja to u ispovjedonicu, ja vidim ljudi ponosni na grijeh. Ko ono ispovjeda, je, dobro je bilo, je, kako ne, je. Znaš,
A to je zlo, čovječe. To nije dobro. Mi moramo nastaviti biti bezgrešni. To što te Bog iščupa, Bogu hvala i slava, aleluja. Ali nemoj misli da je to tvoj put bio, da je Bog to htio, da ti padneš, da malo uživaš, onako na on tebe. Ne, to je krivo. On ne želi, grijeh nije od Boga. Bog ne želiš da ti, to ne može biti Božja volja. Ne može. Nema šanse. A ja to često čujem od ljudi. Ja kažem za čas, ja sad kad malo gledam unatrag, vidim, upravo kad sam pao, upoznao sam Isusa, pa ja sam trebao, pa šuti čovječe, šta si ti trebao pasti? Dva najbolja primjera u Novom Zavetu su Ivan i Pavao. Pogledajte dvojicu. Čitajte njegove Pavlove poslanice. On spominje trnu tijelo, duhovni boj, Sotona me napada tri puta. Zašto? Jer je bio grešnik i trpi posljedice grijeha. A Ivan, ne čuješ to kod Ivana. Zašto? Ivan je bio s Isusom kao dječak. Ivan se naslonio na Isusovo srce. I kad čitaš njegove poslanice, on ne spominje trnu tijelu. Kod njega, ono, dječice draga, ljubljena, malo je meni pekmazesto, ono, malo previše, too much. Ali tu vidimo razliku između Pavla i Ivana. Pavao je bio veliki grešnik i obratio se, ali trpi posljedice. Ivan nije bio veliki grešnik. Ivan onako lebdi kroz sve, ono. On nema unutarnju borbu. Zašto? Jer kad ti griješiš, ti ćeš uvijek imati posljedice. Uvijek. Zato ljudi se meni... Ja se čudim ljudima što se oni čude kad oni imaju unutarnje probleme. A griješili su pornografija, masturbacija, ovo, ono. I onda se čude. A već čas ja se obratio. Ali trpiš posljedice. Zato je dobro ne griješiti. Ok. Idemo dalje. Vrhunac. Bog sklapa savez. Ako imate Bibliju, molim vas, otvorite. Druga, ovo su jedan od najvažnijih rečenica u Svetom pismu. Zašto? Ovo je prekretnica za Židove i ovo je novi početak. I Židovi se još uvijek nadahnjuju nad ovom. Nemojte misliti da je njima Mojsije, Abraham veći. David. Okay? Druga, Samuelova, 7, 5 do 16. Ja neću sve to pročitati, to je dosta dugačko. Ja ću samo onaj najvažniji dio, uglavnom, prepričat ću prvo. David onako uživa, ono, u svoje kraljevstvo, ono, u svoju palaču, onako, super mu je, ako nekomu najvjerojatnije stavlja jagode u usta, onako, on se nasloni. I onda on se sjeti nečega, čekaj. Ja živim u ovu palaču, a Bog tamo, Jahve, prebiva u nekom šatoru. Nije fair. Idem ja njemu napraviti jedan hram. Okay, idem ja njemu napraviti hram. To je tako išlo. I onda on kaže njegovom kraljevskom proroku, on imao prorok na kraljevskom dvoru, kaže, Natane, dođe ovam, imam jednu ideju, slučaj, ja tu sjedim, uživam, pijem, imam ono žene i tako dalje. I znaš šta, nije fair da ja živim u ovakvoj palači, ja bi Bogu napravio hram. I Natan mu kaže, ej Davide, učini kako si naumio. Ali tu noć Natan je išao spavat i Bog mu se objavi i Bog mu daje riječi i Natan prorokuje Davidu. Pa poslušajmo. Druga Samuelova 7:5. Kaže, idi i reci mome sluzi Davidu. Ovako govori Jahve. Zar ćeš mi ti sagradit kuću da u njoj prebivam? Nisam nikad prebivao u kući od kako sam izveo iz Egipta sinove Izraela pa do današnjeg dana, nego sam bio lutalac pod šatorom i u prebivalištu. Dok sam hodio sa svim Izraelim sinovima, jesam li jednu riječ rekao nekome od Izraelovih sudaca kojim sam zapovjedio da budu pastiri mojem narodu izraelskom i kazao zašto mi ne sagradite kuću od cedrovine. Zato sad ovo reci mome sluzi Davidu, ovako govori Jahve nad vojskama. El Shaddai. Jakvena vojska El Shaddai, inače, prekrasna riječ je. Ja sam te doveo sa pašnjaka od ovaca i koza da budeš knez nad mojim izraelskim narodom. Bio sam s tobom kuda si god išao. Iskorijenio sam sve tvoje neprijatelje. Pritom, ja ću ti pribaviti veliko ime. Sad počinje savez, ok? Ja ću ti pribaviti veliko ime, kao što je velikaško ime na zemlji, odredit ću prebivalište svojim izraelskom narodu, posadit ću ga da živi na svojem mjestu
i da ne luta više naokolo, niti ga zlikovci muče kao prije, onda kad sam odredio suce nad svojim izraelskim narodom. Ja ću mu pribaviti mir od svih njegovih neprijatelja, Jahve će te učiniti velikim, Jahve će ti podići dom, i kad se ispune tvoji dani i ti počineš kod svojih otaca, podići ću tvoga potomka nakon tebe, koji će se roditi od tvoga tijela i utvrdit ću njegovo kraljevstvo. On će sagraditi dom imenu mojim, a ja ću utvrditi njegovo prijestolje za uvijek. Prijestolje za uvijek. Ja ću njemu biti otac, a on će meni biti sin. Ok. Ipak sam sve pročitao. Nisam mogao izdržati. Baš ste vukli riječi iz mojeg usta. To je bilo kao na vlakuša. Ok. Ovo je veličanstveno. Ajmo vidjeti šta se događa. Drugim riječima Bog je ovo rekao. Molim, ti ćeš meni graditi kuću? Nema šanse. Nego, ja ću tebi sagraditi kuću. Ok? To ti ono, kad budeš na one neke, one donatorske ili ti bogataši, jedan daje ovo, ti isto, ja ću ovo. Ja? Okay. Bog je bacio as. Ok? Nemojte ovo koristiti kao, ne, Bog ne želi zgrade i tako dalje. Bog je ipak to jer David je htio graditi hram, on ga nije sagradio, bio tužan. I prorokuje mu Natan opet i kaže, i reče Jahve, kaže on, Davide, nisi sagradio meni kuću, hram, ali si dobro htio. I nagradit ću te. Još jedna teološka lekcija. Koju su tvoje nakane? Kakve nakane imaš u srcu? Bog će te nagraditi za tvoje nakane. Vidite, stvari u tome, kad je Samuel prvi put vidio Davida, on je bio žgoljav, jadan, nemam pojma, ali imao nešto dobro u srcu. I zato, prvo što je Bog kaže, reci sluzi mome, ja ne sudim po vanjštini, nego nutrina. I David je imao dobru nakanu, htio je, mislim, Bogu to ne treba, ali htio dobro. Koji su tvoje htjenja? Koji su tvoje nakane? Mi znamo nekad raditi dobre stvari s lošim nakanom. Evo je malo zeznuto. Čisto srce. Čisto, Isus kaže, Matej 5, blago čistimo srcem, oni će Boga gledati. To je najljepša nagrada u blaženstvima. Druge su, on će se nasititi. Ali ovdje Boga gledaš, ako imaš čisto srce. David je ipak imao čisto srce. Jest da je glupost napravio. A znači što ja uvijek kažem? Ja bi osobno griješio kod David da se mogu pokajati kod David. Za moj problem što najvjerojatnije ja se ne mogu pokajati kod David. Imao čisto srce čak nakon što je pao. I Bog, ali ovdje se događa igra riječi. Postoji dvije riječi za kuća. Postoji, ok, ovdje kad se misli na kuću, misli se na hram, na građevinu, cigle, ne znam što već. Ali postoji druga kuća. To ti je takozvana, ne znam, ovdje se u hrvatskom prevodi kao dom. Mi nemamo ispravne riječi. Dinastija možda. Kao što Englezi kažu, the house of Windsor. Kad se kaže the house of Windsor, ne misli se dosta za neku kuću. Misli se na dinastiju ove kraljice Elizabete, od ne znam koje kralja, stoljeća. To se zove the house of Windsor. Naravno, članovi the house of Windsor danas žive u Buckingham Palace. Doslovce u palaču. Dakle, ja ću sad parafrizirati. Ti ćeš meni graditi hram, ja ću tebi dati dinastiju. Ja ću tebi dati dom. Ok? Ja mislim da se to nalazi u tekstu, doslovce tako. Kaže ovako, da to nađem. Ipak nije, ne, naš prevod tako stoji, čovječe, zamisli to. Kaže, tvoja će kuća i tvoje kraljevstvo. Eto,
nismo imali riječ, pa moramo dodati dvije riječi. Tvoja će kuća i tvoje kraljevstvo. Tvoja dinastija. Kraljevat će do vijeka. Dakle, Bog u biti ovoga. Ti hoćeš meni napraviti ruku tvorinu, hram, ok, ali ja ću zbog tvoje nakane tebi dati dinastiju i kraljevstvo koje će zauvijek trajati. Okay? I to je taj savez koji Bog sklapa. Dakle, ako ste primijetili, Bog je Davidu obećao potomka, ok, dakle, ključ je ovdje potomak. Davidov potomak koji izlazi iz njegovog tijela. Koji će graditi hram. I sad, ovo možemo uvijek gledati slojevito. Doslovce, povijesno u ono vrijeme i esatološki, ok? Nemojte zaboraviti kad ovo čitamo Bibliju, ok? Dakle, graditi hram, to će Salomon stvarno napraviti, njegov potomak. Ali ima još jedan potomak koji će napraviti hram koji je njegovog tijela. David kaže iz mog tijela, a Isus kaže hram mog tijela. On će biti sin moj, jer ovdje u tekstu doslovce piše ovako, samo, kaže, ja ću njemu biti otac, a on će meni biti sin. Okay, i doslovce Salomon je bio sin Božji. Kaže, blago mirotvorcima, oni će se zvati sinovim Božjim. Tako, kako ono ide? Da. A kažu, Salomon je taj mirotvorac u biti. Šalom, well, Salomon, on je taj, dakle, Isus je novi Salomon isto. Znači, to su nevjerojatni slojevi. Dakle, ostvario se kod Salomona koji stvarno bio mirotvorac. On je donio mir, on je bio mirotvorac. A Isus u blaženstvima Božje, blago mirotvorcima, oni će se sinovima Božji zvati. Jer Salomon je bio taj sin, ali ovo je punina. I Isus je knez mira. Jel? Dakle, ova proročanstva se ostvaruje doslovce u ono vrijeme, mislim, ali u punini u osobi Isusa Krista. I također, on će biti vladar nad Izraelom. A onda, tri točke, zauvijek. I zaista je Salomon bio vladar nad Izraelom. I Davidova dinastija dolazi do vrhunca sa Salomom. Jel? I Dion ovo sklopio opet na brdu. Svaki savez se sklapa na brdu. Eden je bio brdo. Ararat, gdje je Noa sklopio, je bio brdo. Morija, gdje je Abraham, brdo. Isto mjesto, Sion, ako niste znali Morija, okay, brdo Morija, gdje je Abraham skoro zaklao svog sina Izaka, je isto mjesto, to je brdo Sion. Ne znam jeste vi to znali, to piše u drugoj ljetopisi. Okay. Ajmo sad malo ova još obećanja vidjeti. Kaže, Bog će Davidu pribaviti veliko ime. To smo čuli već kod Abrahama. Postanak 17. To je Bog obećao Abrahamu i podrazumio se kraljevstvo. Dakle, ono u židovstvu, u žargonu u ono vrijeme, pribaviti veliko ime znači biti kralj. Okay? To znači Abrahamovo proročanstvo koje je dan Abraham se ostvari kod Davida, ok? Nadalje piše, Bog će Davidu podoći potomka. I zato u rodoslovlje kaže se Isus Krist, sin Abrahamov, sin Davidov. On je taj potomak. I kaže nadalje, ja ću njemu biti otac, a on će meni biti sin. A zadnji put u starom zavjetu se spominje sinovstvo je knjiga Izlaska. Kad je narod Izrael korporativno trebao biti sin, jel? Prvorođenac. Kad je, sjetite se u Izlazak 4.3, čini mi se, kad Mojsije dolazi faraon i kaže, Izrael je moj sin prvorođenac. Dakle, ono što je Adam bio osobi, Izrael korporativno, ali su se oni odrekli svog sinostva, gdje? Kad su se klanjali zlatnom teletu. I zato ono sinostvo koje su se oni odrekli, prelazi na osobu Davida. Okay? Zato je David tako važan. E. I taj Davidov potomak kaže, i kad se ispune tvoji dani i ti počineš kod svojeg otaca, to znači kad umreš, podiću tvog potomka nakon tebe koji će se roditi od tvog tijela. Dakle, rekao sam, to potomak je Salomon i svi drugi kraljevi nakon Davida, ali konačan potomak je Isus Krist i njegovo vječno kraljestvo. Ok, drugim riječima, David je novi Adam, sin Božji. Po čemu? Adam je bio sin i tako David. I to piše u Psalam 89.
kaže, on će me zvati oče moj, Bože moj, hrid spasa moga, a ja ću ga prvorođencem učiniti najviše među kraljevima svijeta, njemu ću sačuvati do vijeka naklonost svoju. Misli se na David. Dakle, David je sin Boži, kao što je Adam bio. David je kralj i svećenik. Kralj, to znamo, to je očito bio pomazan za kralj, ali mnogi ljudi ne znaju da je kralj David bio svećenik. Gdje to vidimo? Psalam 110. Hint, hint. Psalam 110 je psalam koji se najčešće spominje u Novom Zavjetu. To je jedan od najvažnijih psalama. Čitajte ga često, ok? Isus je posebno volio taj psalam. Zašto? Šta piše u psalam 110? Zakleo se Jahve i neće se pokajati. Do vijeka ti si svećenik po redu Melkizedekovu. To se govori za Davida. Ok, ljudi, šta se ovdje događa? Kad se prvi put pojavljuje Melkizedek? Sjetite se. Postanak 14. A ko je bio Melkizedek? On je bio svećenik kralj, ali kralj gdje? Kralj grada, nepoznato kralj tada grada, Salem se zvao, Jeruzalem. Za vrijeme Abrahama, Melkizedek je bio i kralj i svećenik u Jeruzalemu. Tad se zvao Salem. Salem. I šta je se dogodilo? Budući da nitko nije uspio usvojiti taj grad do Davida. David je znao ko je Melkizedek. I on je preuzeo Jeruzalem i on je rekao, ako je Melkizedek bio kralj, ja sam sad kralj ovog grada, ako je Melkizedek bio svećenik, snagom nasljedstva kraljevanje ovom gradu, ja sam također svećenik. Ljudi, ovo je ogromno. Zašto? Svećenstvo dotad se prenosilo samo preko Aronove, na Levite zapravo, na pleme Levijov i Arona. David kaže, ne. Možete vi ostati svećenici, ali ja sam po redu Melkizedeka. Nasljedstvo. Ne po rođenju, nego nasljedstvo. I šta se meni govori na dan mog ređenja? Kad smo mi svećenici ređeni, ja nisam svećenik po mom plemenu. Ja sam svećenik po redu Melkizedeka. Ovo je jako važno za naše katoličko poimanje svećenstva. Mi crpimo svećenstvo po Melkizedeku. Jer on nije, prvo, on je bio poganin, to je prvi svećenik u Svetom pismu, ministerijalni svećenik, i bio je poganin i nije po rođenju. I zato mi crpimo svećenstvo po Melkizedeku, mi i tako David. Ovo su jako važne činjenice u Svetom pismu. I taj Melkizedek nakon postanak 14 nestane i sljedeći put se spominje u psalam 110, da bi se samo opet spominje u poslanici Hebrejima koji, aj pogodite, što govori o svećenstvu, o Isusovom velikom svećenstvu. Poslanica Hebrejima. Ok. I imamo još neke dokaze, a to jest, David si uzima slobodu da nosi takozvanu ephod, to je svećeničko ruho, ok. On prinosi žrtve i uzima si tu slobodu blagoslivjati narod poput svećenika. Čitajte druga Samuelova 6, jel? I također David određuje da su njegovi sinovi svećenici. To vidimo druga Samuelova 8:18. Ja? Dakle, David je svećenik. Poput Adama, poput i tako dalje. Još jedna sitnica. Nemam vremena obraditi te knjige. To su neki kažu da su najdosadniji knjigi Starog Zaveta. To je prva, druga Ljetopisa. Ali ja bih vama savjetovao, ako ćete čitati Bibliju, čitajte knjigu Ljetopisa 1-2 paralelno sa prva, druga Samuelova, prva, druga Kraljeva. Zašto? Dok prva, druga Samuelova, prva, druga Kraljeva govori o povijesnim događanjima, prva, druga Ljetopis za isto razdoblje govori zapravo kako izabrani narod je liturgijski i svećenički narod i nema odvajanje vjerskog života od svakodnevnog života. Okay? Dakle, mnogi ljudi samo preskoče knjigu Ljetopise. Ali moramo to paralelno čitati, gdje autor grčevito prikazuje da narod po Božijem naumu je liturgijski narod. Da svrha, zašto sam ja uopće rođen i začet, da budem liturgijski čovjek. Da se klanjam Bogu. Ok, prva, druga Ljetopisa. Nemojte preskočiti knjige. Ja moram ih preskočiti sada. Ok, nadalje, mi vidimo da je David prorok. To se odmah ne primijeti, ali gdje to vidimo? On sam za sebe kaže, druga Samuelova 23:2. Okay? On kaže, Jahvin duh govori po meni, njegova je riječ na mom jeziku. On je prorok. A njegove psalme se to najviše vidi. On, jadan, je pisao krize koje imao u svom životu, ne znajući da prorokuje.
Najbolji primjer je psalam 22. Bože moj, zašto si me ostavio? On pojma nije imao da prorokuje Isusovo razapeće. Rulje me zločinačke, bacit će kocku za moje haljine. On je bio prorok. On je prorokovao Isusovu smrt. Ja. Nadalje, David je bio zaručnik. To vidimo posebno, druga Samuelova 5. Od 1 do 3. Šta se događa? David ulazi u grad, on vidi svoj narod, narod vidi njega i tada se sabraše sve izraelska plemena k Davidu u Hebron i rekoše, evo, mi smo, oprosti, ne u Jeruzalem, jesu išli pred Davidom na putu prema Jeruzalemu. Korekcija. I kaže narod, evo, mi smo od tvoje kosti i od tvog mesa. Gdje smo to čuli prvi puta? Adam, kad je vidio Evu, kad je vidio, wow, ti si konačno meso od mog mesa, kosti od moje kostiju. Sad, djevojka, kad bi momak to tebi rekao večeras tamo u kafe bar Jedro, najvjerojatnije bi zaradio šamar. Ok. Ali to je bio u ono vrijeme ohoho. Reći nekoj djevojci, ti si meso od mog kosti od moje kosti. Znate šta to znači? Ja sam kralj, ti si moja kraljica. Ja sam zaručnik, ti si moja zaručnica. I to je jedina dva mjesta u Svetom pismu gdje se taj izraz koristi. Adam i Eva, David i njegov narod. Šta to znači? A David je novi Adam. Novi početak. Ok? I ovo je bio sličan način kako su Židovi govorili. Naprimjer, kad je Apsalom htio ubiti Davida, njegov sin, Apsalom je sin Davida, on je ga htio ubiti, svog čaču ubiti. Ja? Čača, ja. Čača se vraća. Ima Facebook stranica Čača se vraća. E, kako se ja nasmijem kad to čitam. Uglavnom, aj, zaborite sad da sam to rekao. Okay, ajmo uzbili se, dajte, nemoj, molim vas, nemojte tako biti. Aj, kako se ne ozbiljni. Uglavnom, na primjer, Ahitofel, to bio zlobnik neki, on nagovara, kaže, ja ću uzeti 12.000 tvojih vojnika, ja ću naći tvog čaču Davida, ja ću ga ubiti. Okay? I znaš kako on to kaže? On njemu ovako kaže, kaže, a sav ću narod dovest natrag tebi kao što se mlada vraća svome mužu. Drugim riječima, tad je bila aluzija da kralj je kao zaručnik, a narod je zaručnica, kolektivna jedinica. Zato Isus će reći da je on zaručnik. Zato će sveti Pavao u Efežanima 5 reći, kao što muž ljubi svoju ženu, tako Krist crku, kao Krist ljubi i tako dalje. Ljudi, jel vi vidite šta se ovdje događa? Aluzija Isusa Krista. I naravno, David je također sličan Izraelu. Kao što Izrael je prvorođenac, kad je rekao, moj si je to faraon, tako je sad David. Ok. Suma sumarom, idemo. E, još bi nešto rekao. Nakon što Izraelci su gadno sagriješili klanjući zlatom teletu, šta se događa? Takvu kaznu dobiju. A koja je najbolja kazna? Sjetite kad su bile djeca. Pravila. Ne smiješ ovo, možeš se vratiti do tada, moraš ići u sobi, ne smiješ ovo, i zato imamo ponovljeni zakon. A nije Bog htio toliko zakona. Odredbe za pranje ruku, ovo, ono, klanje životinja, nije to Bog htio. Nego taj narod nije mogao drugačije naučiti, isto kao djeca ne znaju naučiti dok mu nabiješ neka pravila na glavu. Tek tada će naučiti. Kao kad počinje svirati gitaru, moraš se držati svoje ona striktna pravila. E, ovi vozači, Bože, jeste primijetili koliko autoškola ima po Jarunu? Bože, sad ću. Ja izađem na Horvaću, uvijek autoškola. I oni, za šta oni rade? Oni prate sve prave zakone. Ide mi na živce. On vozi brzinu. Okay. On stavi, najviše mi deli kad stavi žmigovac kad mijenja trake. Ono, ja to nikad ne radim, Bože, prosto. Okay, sve neke zakone, pravila, ti znaš, ono. Okej. Okay. Meni je najsmiješnije, ono, ima tu. I on izlazi van, ide ulijevo i on u parkiranom stanju stavlja žmigovac. Ma daj, daj. Ok. Profesor, instruktor autoškole, nemojte ovo krivo shvatiti. Molim vas, slijedite sve prometne zakone. Ok. Ali instruktor nabija pravila na te mlade vozače jer moraju ih usvojiti u srcu. Tako izabrani narod. I to je bilo možda dno na koji su oni pali. Kad Bog kaže, kad već hoćete zlatno tele, evo vam zakona da vam pamet stane.
Ali onda Isus je došao i izbavio nas. Ali ti zakoni, vjerujte mi, su bili potrebni. Ok. Idemo sad zaključiti ovo. Od tada, od tog pada, narod iščekuje pravednika. Bog je rekao, ok, vi kao narod, vi ne možete biti taj izabrani prvorođenac. Ja ću pokušati preko jedne osobe, jer lakše mogu s jednom osobom nego cijelim narodom. I David je bio grešnik i zato od Davida se čeka onaj novi David. Isus Krist, Mesija, pomazanik. I nakon Davida, svi proroci navještaju, Jeremija, Ezekijel i Izaija pogotovo. Sljedeći tjedan ću, evo, samo crtice od njih trojice. Ali idemo zaključiti, evo, Salomon je ipak sagradio hram, tražio je dar mudrosti, dobio je, pisao je mudrosne knjige i unio je kovčeg unutar hrama. Sad gledajte, i s tim ću zaključiti poimanje hrama kod židova. Dakle, taj hram židovski je bio simbol svih saveza do tada, sklopljen. I on je u sebi zadržavao jedan dijelić svakog saveza. Naprimjer, unutrašnjost hrama je bio uređen isto kao Eden, isto. Ako čitate uređenje unutrašnjost hrama i knjigu Postanka 1.2, vi ćete primijetiti, aha, ovo je Eden. Imali su čak rijeke tamo, imali su, znate koji sustav kanalizacije su imali, što se tiče vode. Oni su čak imali rijeku koju se zvao Gihon. Ako čitate Postanak 2.23, vi ćete vidjeti, u Edenu je tekla rijeka Gihon. Isto tako, oni su umjetnu rijeku napravili, čovječe, u tom pravu. Ja mogu samo misliti kako je to izgledalo. To je bilo jedno čuda arhitekture u ono vrijeme. Hram je bio građen kao nova korablja. Dok je korablja bila kao plutujući Eden, hram je imao tri razine, tri kata, kao korablja. Čitajte Postanak 6.16 i usporedite sa Prva Kraljeva 6.36. Hram je bio sagrađen na brdo Moriju. Isto mjesto gdje je Abraham trebao žrtvovati svog sina Izaka. To znamo iz Druga ljetopis 3.1. Jel? I zanimljivo, izvan židovska, rabinska, biblijska literatura, vi znate da ja to volim, su komentirali i znali su, oni su znali, pazite, ja kažem, najbolji dokaz Isusa Krista da je Mesija, ako čitaš rabinsku literaturu van biblijsku. To je najbolji dokaz da Isus Krist je Mesija. Ja se stvarno nekad čudim naše braćo i židovi, mislim, tako očito, oni kažu, ova životinska krv iz onog vremena je bezvrijedna, bezvrijedna. Klanje ovnova, bikova, janjaca, koza, sve bezvrijedno, ali otkud su oni crpili vrijednost te krvi? Zbog žrtve koju je Abraham bio spreman učiniti proljevši krv svog sina Izaka, eto, ova životinska krv donekle nas podsjeća na to da imamo istu vjeru i stoga crpe snagu. Ali kažu, jednog dana će ovdje biti jedna prava žrtva. Oni prorokuju. Dakle, isto mjesto gdje je Abraham trebao žrtvovati Izak, je tamo sagrađen hram, isto mjesto je zapravo na brdu Sion Isus razapet, Kalvarija, kao novi Izak. Nevjerovatne stvari. Nevjerovatne stvari. I, dakle, i kovčeg, naravno, je uveden kod Mojsijev kovčeg koji je on načinio, uveden u hramu i David i njegovi nasljednici moraju paziti narod poštuju Mojsijev zakon. Dakle, taj hram ima nešto od svakog saveza. I bio je podsjetnik na sve te saveze i najsvetije mjesto. Aj, zamisli za nas Hrvate. HNK, Pantovčak, Sabor, Vlada, Lisinski i Vukovar. Evo ga. Sve naše svetinje na jedno mjesto. Ja bih čak rekao ovo što sam ja naveo, ništa spram hrama. I onda možete misliti, možete samo misliti u Matej 12.6. Mislim, mi čitamo ove riječi, onako, a šta to znači, ne znam. Slušaj, nakon što sam ovo rekao za hram, šta je značio hram za židov? Matej 12.6, Isus kaže, a velim vam, veće od hrama jest ovdje. Misleći na sebe. Isus je faktički tu rekao, ja sam Bog. Zašto? Jer hram je prisutnost Boga na zemlji, a Isus kaže, ja sam veći od hrama. Znate kako
je to bilo šokantno za čuti. I zato su ga ubili. Zato su ga ubili. I zato Isus kaže, ja ću rušiti ovaj hram, ovaj će sram srušiti, ja ću sagraditi hram mog tijela. Novi hram. Faktički Isus govori, ja sam Bog. Sve ono što ovo predstavlja je utjelovljeno u meni. A veliki svećenik u ono vrijeme je nosio plašt, kao što ću ja sad staviti uskoro. A znate šta je bilo na tom plaštu? Hram. I on kad stavi, taj veliki svećenik je utjelovljenje hrama. I zato Isus kad je rekao da je on hram, u biti on govori da je veliki svećenik u njegovom tijelu. Mislim, to su nevjerojatne paralele, samo to je isto izvan biblijska, rabinska literatura. Da je veliki svećenik nosio plašt gdje je sašiveno od traga nakičeno hram i cijeli svemir. I Isus kaže da je on to. Ok. Ok, došli smo do kraja. I sami ćemo vidjeti kako za vrijeme Salomona stvari idu ukrivo, njegov sin Roboam ide totalno ukrivo. I onda bude dijeljenje kraljevstva na jug i sjever. Sjeverno kraljevstvo, ovo znate iz vjeronauka, pada 722. godine nad Asircima, koji su bili okrutni. I pazite sad ovo, oni su zauvijek izgubljeni. 10 plemena Izraeli su odvedeni i raspršeni po cijelom tadašnjem svijetu. I mjesto gdje je bila punkta, znate, kad je Vukovar pao, neprijatelji su tamo imali punktu, ovi idu lijevo, ovi idu se. Mjesto je bilo ono tamo gdje Marko počne evanđelje, gdje Isus kaže u zemlji Nabilovu, Naftalijeve, evo, tu je Isus počeo propovijedati. Zašto? Jer to je bilo mjesto gdje su 10 plemena Izraeli odvedeni u progonstvu. I šta Isus radi? Šta Isus radi? Fantastično nešto. Isus, ja ću parafrizirati, on kaže ovako, budući da ja ne znam, mislim, on zna, jel? Ali, gdje su svi ti, ta plemena nestala i ženili se međusobno i pomiješala se krv, budući da je čovjeku nemoguće 10 plemena, ja ću ih sve vratiti. I zato Isus ustanovljuje novi savez, vječni za sav svijet. Jer gdje god su se narod raspršili, on kaže, ja neću samo 10 plemena, budući da su oni se raspršili svugdje, 722. I oni su zauvijek izgubljeni. Židovi do danas ne znaju gdje su nestali. Oni su jednostavno nestali. Nestali su. Isus počinje u Marko evanđelje, gledajte tamo Marko 1, gdje on počinje propovijedati uz obalu, Naftalu, ne znam kako, ako neko ima Bibliju može mi dati, ja ću to pročitati. Tada na mjesto gdje je progonstvo počelo, 722. na to mjesto Isus počinje svoje propovjedanje, jer sakuplja izgubljene ovce i vraća ih natrag. To Isus Krist radi. I onda dva plemena, Benjamin i Juda su ostala, i oni su pali 587. prije Krista Babiloncima, i tad je hram razrušen. Onda, naravno, Jeremija je išao s njima i ja ću još o tome, mislim, ja bi mogao imati još 10 sati ovom, ovo je prezanimljiva stvar. Evo ga. Uglavnom, sljedeći tjedan je zadnji savez, u biti to je taj novi i vječni savez koji Isus Krist sklopio, i želim odvratiti vašu pozornost na jednom zadnji rečenica Sveto pismo, Okrivljenje 22.16, samo da znate koliko je David važan, kaže Isus, Isusove riječi, ja Isus, poslah anđela svoga, posvjedočiti ovo po crkvama. Ja sam korijen i izdanak Davidov. To su Isusove riječi. Koliko je David važan. Isus je novi David i o njemu ćemo čuti kako je sklopio novi i vječni savez.